Sudski spor između Fejsa i Bosmal City centra u kojem su i smještene prostorije naše televizije traje već 8 godina. Naša televizija vodi pravnu borbu sa Bosmalom zbog apsurdnog razloga. Zato što neće da prihvati 1,5 milijuna konvertibilnih maraka koje im dajemo kako bismo isplatili prostor u kojem se nalazimo. Osim političkih, postoje i drugi razlozi zašto Bosmal City centar neće da uzme novac. Naime, Bosmal je dužan oko 10 miliona konvertibilnih maraka državi, pa bi tako sav novac koji bi im mi eventualno isplatili otišao na isplatu poreznog duga. Naša pravna borba dugo traje i izvjesno je da će trajati još neko vrijeme. U Općinskom sudu u Sarajevu održano je novo ročište u sudskom sporu koji se vodi između Face televizije i Bosmal City centra u kojem smo i smješteni. Podsjećamo, prije 8 godina Face je tužio Bosmal. Apsurdno, ali razlog je nepoštivanje kupoprodajnog ugovora prema kojem Face treba i želi da isplati 1,5 milijuna konvertibilnih maraka za prostor u kojem je smješten, ali Bosmal ne želi da uzme novac. Na današnjem ročištu izveden je dokaz saslušanja vještaka finansijske struke Lili Vili, koji je prema njenim riječima baziran na nalazu i mišljenju vještaka arhitektonske struke. Sporna je činjenica da se nalazi mišljenje vještaka arhitektonske struke odnosi na prvi kvartal prošle godine, zbog čega je obračun za ostali period simuliran, ističe advokat Senada Hadžifejzovića Mehmet Spaho. Dakle, nijedan dokaz u tom pravcu nije izveden za period nekih tih svih 10 godina. Tako da mislim da sud teško da može prihvatiti ovakav nalaz koji se bazira na simulacijama. U prvostepenom postupku općinski i kantonalni sud je presudio u korist Face televizije, s tim da je Vrhovni sud postupak vratio na početak, ali i ovog puta advokat Spaho očekuje da će postupak doći do Vrhovnog suda, jer je neminovno da će se bez obzira kakva odluka općinskog suda bila, neko od strana žaliti. Ovaj predmet je takav da je sasvim izvjesno da će se, kakav god odluka bude, neko žaliti i da će, dakle, kantonalni sud u Sarajevu odlučivati po tome, a sad vrlo vjerovatno da će i revizijski sud, odnosno Vrhovni sud, odlučivati po reviziji. Onaj stav koji je Vrhovni sud iznio u prethodnoj revizijskoj odluci, međutim, Vrhovni sud taj stav revidirao. Tako da ovaj novi stav Vrhovnog suda ide nama u prilog. Osim što su razlozi zbog kojih Bosmal ne želi uzeti novac političke prirode, postoje i novi razlozi ove agonije, koja traje već 8 godina. Glavna rasprava, završna riječ je u petak. Mi ostajemo pri našem tužbenom stavu. Dakle, da pojasnimo ljudima, mi imamo ugovor sa Bosmalom, kojim smo kupili prostorije u kojima jesmo, a oni, to smo kazali 10 puta, iz političkih razloga, zbog naredbe političke vrhuške koja vlada ovom državom ili barem ovim komadima države već 30 godina, moraju da nas istraju, Bosmal istera Fejs iz tih prostorija. Ja ću biti direktan, 1,5 milijuna maraka mi trebamo da platimo i mi smo njih tužili da bismo ih natjerali da uzmu novac. Oni to ne smiju da uzmu zbog politike jer im je naređeno ne novac, izbaci ih. Ali sada ima jedan novi moment. Zašto ne žele taj novac? Zato što, između ostalog, ovo je politički, a ovo je sad nešto što je, pa jedna, nije optužba, ali jedna novinarska, onako, jedno novinarsko zapažanje. A to je, Bosmal je jedan od najvećih privatnih firmi, jedna od najvećih firmi koja je najviše dužna poreznoj upravi, oko 10 miliona maraka. Zamislite firmu koja neće da uzme 1,5 milijuna maraka od nas, za naš prostor, jer tih 1,5 milijuna maraka neće ići u njihovu kasu, već će ići u kasu države. Dakle, ta firma ne želi novac naš zato što neće od njega imati profit. Nije ga imala ni prije, niti bi taj 1,5 milijuna maraka otišao u njihovu kasu, već bi otišao na neke njihove dugove i već ne znam šta, ali ovo je ključno. Oni ne žele da naplate 1,5 milijuna maraka od nas iz prostog razloga da to ne bi završilo u državnoj kasi, u poreznoj upravi koju duguju negdje oko 10 milijuna maraka samo na osnovu poreza. Tako da, cilj je da mi platimo svoj prostor, cilj je da ispunimo svoj ugovor koje nas oni ispričavaju i evo, nekako se potrafilo, jedan slatki cilj da taj novac ode državi.
Bez obzira što ovaj proces traje već 8 godina, bez obzira što će trajati još neko vrijeme, shodno tome da će nakon odluke općinskog suda sigurno uslijediti žalba, te će se postupak nastaviti na kantonalnom pa na Vrhovnom sudu, Face Televizija neće posustati u borbi da ostvari svoja prava i da nastavi objektivno, pravovremeno i iskreno izvještavati građane kao i do sada. Poštujemo proceduru i idemo dalje.